Draga braći i sestre, svetkovina rođenja svetog Ivana Krstitelja stavlja pred nas jedan odlomak Lukinog evanđelja koji govori o samom rođenju, no valja imati na pameti i ostale odlomke Lukinog evanđelja koji prethode i slijede ovaj današnji odlomak. Zaharija je u dubokoj starosti, Elizabeta također, nerotkinja je. I svoj su križ, da ostaju bez potomstva, nosili s vjerom, puni povjerenja u Gospodina. Znajući, ne samo vjerujući, nego i znajući da Gospodin sve izvodi na dobro. I dok je Zaharija tako jednom po svojoj službi prinosio kad u svetištu, u hramu, ukaza mu se anđeo Gabriel, onaj isti koji će 6 mjeseci nakon toga i do Marije doći u Nazaret i progovara Zahariji da će mu Elizabeta, žena u dubokoj starosti, nerotkinja, roditi sina. Taj sin neće biti bilo kakav, nego je, kao i svako dijete u Božjem planu, i Bog svoj plan s tim djetetom otkriva Zahariji. Pozvaću ga da bude glas, da poziva srce naroda Gospodinu, da se okrenu i daćete mu ime Ivan. Zaharija je pun pitanja. 101 pitanje vrti mu se u glavi, a ono prvo i najključnije, kako? Kako, Bože dragi, kako? Žena mi je u dubokoj starosti, nerotkinja, i ja sam star, kako? Pa kad bude 6 mjeseci kasnije anđeo progovorio Mariji o Isusovom rođenju, i Marija će pitati kako. To pitanje kako nije znak nevjere, nego je znak naše ljudskosti, jer čovjek uspijeva razumijeti donekle možda samo ono ljudsko. Ono Božje daleko nas nadilazi. I svjesni svoje ograničenosti, teško nam je razumjeti Božju neograničenost. Svjesni svoje nemoći, teško nam je razumjeti Božju svemoć. A to je jedna od prvih istina vjere koje u vjerovanju ispovjedamo i za koji trenutak ćemo također ispovjediti da vjerujemo u jednoga Boga, da je Otac i da je svemogući. Što sama riječ govori da sve može, ili kako će i Mariji, a i Zahariji reći, ma ništa Bogu nije nemoguće. To nam nekako teško ide u glavu. Bogu ništa nije nemoguće. Ako i prihvatimo tu Božju svemoć, onda nam se rađa novo pitanje, ako je sve mogući i ako je Otac, ako nas ljubi, zašto nam se čini da neke naše molitve, blago rečeno, ignorira? Zašto ih stavlja po strani? Zašto ih ne uslišava? Božja svemoć se ne odražava tako da ispunja svaku našu molitvu. Ne zato jer neće ili ne može. Naša spoznaja je ograničena. Nešto lako shvaćamo i razumijemo, nešto je ponekad i toliko bolno i teško da jednostavno i ne možemo razumijeti. Ali biti čovjek z vjere znači vjerovati da Bog zna. Da Bog zna da će to izaći na dobro. Dobro koje mi sad i ne vidimo i ne znamo i ne razumijemo i ne možemo. Jer je možda križ, bol, teret toliki da ne vidimo ono iza toga. I možda čitav život nećemo razumijeti. Ali vjerovati Bogu znači vjerovati da On to izvodi na dobro, ma koliko u ovom trenutku to bilo bolno. A kad je riječ o svim onim našim molitvenim prohtjevima i željama, pa recite vi kao roditelji, jeste li i činite li to i dalje, svaku želju svojoj djeci ispunjavate? Ako da, zapitajte se o kvaliteti svoga roditeljstva, jer biti otac i majka ne znači ispunjavati svaku želju svome djetetu, sve što mu se prohtije, jer ga voliš. Ljubav ponekad ne samo da mora, nego mora i znati reći ne, jer ljubav zna i mora znati što je dobro, a što nije za onoga koji me moli. Božja ljubav se ne ostvaruje na način da nam uslišava sve molitve što ga mi tražimo, nego da nam daruje ono što nam treba. I to svaki roditelj
dobro znade razlučivati i mora znati razlučivati za svoje dijete. Što je za njega dobro, a što nije. Bez obzira da u ne znam kakvim suzama i bolima i grču dijete moli. Roditeljska ljubav se odražava i u tom ne. Više nego u podilaženju svih želja svoga djeteta. Bog je svemoguć. Tu svemoć nama je teško, ponavljam, razumijeti, ali ako smo razumjeli da je Bog svemoguć, onda smo puno o Bogu razumjeli. Ako smo razumjeli da ne razumijemo tu njegovu svemoć, opet smo puno razumjeli. Ako smo razumjeli da nas nadilazi, da Bog nije poput nas, onda smo puno o Bogu razumjeli. I Marija vjeruje. Nakon tih riječi reći će anđelu, evo me, evo službenice Gospodnje, ti Bože znaš, ja ne znam, ne razumijem, ne shvaćam, mene nadilazi, ali ja ti vjerujem, neka mi bude, evo me. Zaharija također stavlja sebe u Božje ruke i Zaharija će ući u 9 mjeseci tišine, zanijemio je kao znak, jer je tražio od anđela znak. I svi su bili začuđeni. Gdje je? Što ga nema? Shvatili su, imao je viđenje. I lebdilo je, iako je zanijemio svojoj ženi Elizabeti, dao je do znanja. Pa i kasnije u samom rođenju to ime Ivan. I Elizabeta inzistira, iako se svi čude, pa Zaharija logično je dati ime djetetu kako je to običaj po ocu ili barem nekom iz obitelji, ali nitko se ne zove tako. I Zaharija piše, Ivan mu je ime. U Svetom pismu ime nije ime kao što mi dajemo imena. Lijepo nam zvuče ili su u modi, pa se daje to ime djetetu. Dobro je da istražimo i značenje svojih imena, jer svako ime nešto znači. I u Svetom pismu ime znači poslanje te osobe. Što znači Ivan? Johanan ili Jehohanan znači Bog je milosrdan. Taj Ivan biti će glas Božjeg milosrđa. Isusovo ime, Bog spašava, Bog je spasitelj. To je njegovo poslanje. Poslanje Ivana je biti glas milosrđa koji će pozivati naša srca, pripravi put. Ej čovječe, Bog ti dolazi u susret, Bog dolazi na vrata tvoga života, pripravi svoje srce, otvori ga. Ne drži vrata srca zaključana i zatvorena. Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Svaka krivina neka se izravna, sve što je hrapavo neka se zagladi, brežuljci neka se spuste, doline neka se ispune, da može doći do tvog srca onaj koji dolazi. Ivan mu je ime. I svi su se pitali što će biti od ovog djeteta. I prepoznavali su, ruka Gospodnja bijaše s njime. Ali to nije samo s Ivanom. I nije samo sa svakim djetetom, to je sa svakim od nas. Božja ruka je nad tobom i s tobom. Božja ruka koja te ponekad kad treba čuva, kad treba te vodi, kad treba te nosi, kad treba te grli, kad treba te podiže, kad treba briše suze. To je Božja ruka. Ta svemoćna ruka koja ljubi. Ta ruka koja je željela ne samo Ivanov život, nego život svakog od nas. Kako lijepo kaže današnji psalam, Gospodine, proničeš me svega i poznaješ. Ti znaš i kad sjednem i kad ustanem, izdaleka ti već misli moje poznaješ. Riječ mi još na jezik nije došla, ti, Gospodine, već sve znadeš. Još se misao u mom srcu nije rodila, sve ti je poznato. Ti si me satkao u krilu majčinu, ti si me pozvao na život. Ti si mi se radovao od postanka svijeta, mome životu. Imaš plan sa mnom, kao i s Ivanom Krstiteljem, ali ne želi nas na silu ugurati u taj plan, nego nas poziva na suradnju. Mogao je Ivan Krstitelj reći ne. Prošlo me, ne da mi se više. Imam ja svoje planove. Što bi bilo onda? Ništa. Bog bi podigao drugog proroka, ali bi sam Ivan Krstitelj ostao izvan te Božje blizine.
I Ivan Krstitelj prihvaća Božji plan koji je težak, biti glas istine, glas koji poziva na promjenu, glas koji ima zadaću prodrmati ovaj svijet. I znamo kako je završio. U toj dosljednosti istini za Herodov rođendan, kad je Herodijadina kći zaplesala, a Herod obećao pripit ili pijan, što god hoćeš, sve ću ti dati. Pa bilo i pola kraljevstva i ona brzo trči svojoj majci. Što da tražim? Mogla je pola kraljevstva dobiti, a majka kaže, daj ti njemu reci glavu Ivana Krstitelja na pladnju. Više vrijedi da savjest ne progovara nego pola kraljevstva. Ali Herodijada nije svoju savjest umirila tako da je promijenila život, nego je dala odrubiti Ivanu glavu. Krajem mjeseca kolovoza slavimo blagdan njegovog mučeništva. Nije lako biti Isusov učenik, ali je blagoslovljeno, ali je biti sretno i ispunjeno, biti na tragu Božje riječi koja i nas poziva. Budi glas istine, budi glas koji poziva drugoga, ne proziva, nego poziva. I glas Ivana Krstitelja, glas Isusa, nije bio glas koji gazi, nije bio glas koji razgoličuje drugoga pred drugima, nije bio glas koji ponižava, nego je bio glas koji podiže. Bio je ponizan glas, ponizan. I ako naš glas, kad osjetimo potrebu reći nekome nešto, nije glas ljubavi i nije ponizan glas, šuti. Šuti dok tvoje srce ne postane ponizno i u tebi se ne rodi ljubav da bi pozvao nekoga na dobro, na istinu, na obraćenje. Svjesni da i tvoje srce je potrebno promjene i obraćenja. I kaže dalje Evanđelje, dječak je rastao i duhom jačao, ne samo tijelom. Boravio je u pustinji. Pustinja je vrijeme osobnog, intimnog susreta s Bogom u tišini. I to je potrebno svakom od nas. Tu mu Bog progovara. I upravo iz tog prepoznavanja Božjeg poslanja za njegov život, iz tog osobnog susreta s Bogom, Ivan Krstitelj među mnoštvom ima moć prepoznati. Njegove su riječi koje svećenik na svakoj misi ponavlja: evo jaganjca Božjega, evo ga. Drugi to nisu prepoznali i su živjeli u svome svijetu. Ivan je u Božjem svijetu. Onaj koji živi zajedništvo s Bogom može prepoznati i prepoznaje Božju blizinu. Jaganjca Božjega, koji oslobađa, koji oduzima grijeh svijeta, koji unosi u nas mir i reći će za sebe: ja nisam onaj kojeg vi čekate. Ja sam samo glas koji viče, koji poziva. Ja nisam dostojan odriješiti mu obuću na nogama. Ja nisam dostojan kleknuti pred njega. I te iste riječi i mi ćemo nakon riječi evo jaganjca Božjega reći: Gospodine, nismo dostojni da uđeš u naš dom, ali dolaziš. Neshvatljivo, nepojmljivo, ti, sam Bog, dolaziš u moj život. Želiš biti dionik moga života. Želiš me čuvati, podići, zagrliti. Želiš me osnažiti i okrijepiti, ozdraviti i očistiti. I toliko toga drugoga. Otvaram ti svoje srce. Uđi u moje srce jer te trebam. Ozdravi sve ono što je potrebno ozdravljenja. Probudi sve ono usnulo. Vrati mi radost kao na početku. Pogledaj, ne idem li putem pogubnim i povedi me putem vječnim. Pomozi nam da i mi budemo tvoj glas u ovome svijetu. Da čitav ovaj svijet prepoznaje i prepozna da je tvoje dijete. Da je ljubljeno dijete svoga Boga, svoga svemogućeg Oca, Stvoritelja, koji nas je pozvao u život, koji nas je htio i želio, koji nam se raduje i koji nas neizmjerno ljubi.